odbora. Naravno da smo tempirali ovaj sastanak nacionalnog odbora već ranije, dan nakon održanih izbora za Europski parlament. Podnijeli smo gospodin glavni tajnik, ujedno i šef stožera, gospodin Katičić i ja, izvješće o ovim održanim izborima. Iskazano je zadovoljstvo uvjerljivom pobjedom HDZ-a sa ostvarenih 6 mandata od ukupno 12 mandata koliko Hrvatska ima kao članica Europske unije, zastupnika u Europskom parlamentu. Ovo je sjajan rezultat, pobjednički, uvjerljiv i na određeni način potvrda svih naših postignuća u kontekstu provedbe hrvatske europske politike, prije svega mislim na članstvo u dubljoj integraciji šengenskog prostora, europodručja, europskog stabilizacijskog mehanizma, pribavljenih više od 25 milijardi eura za ovo desetljeće, za ravnomjerni regionalni razvoj, za poljoprivredu, za promet, za vodnu komunalnu infrastrukturu, školstvo, zdravstvo, pravosuđe, čitav niz ulaganja, socijalna pitanja, pa i ove kapitalne velike projekte poput izgradnje Pelješkog mosta, poput ulaganja u LNG terminal na Krku, koridora 5C u Baranji, druge cijevi tunela Učka, autoceste do Siska, niza konkretnih projekata, pa naravno i djelovanje u kriznim vremenima u paketima pomoći od 7,7 milijardi eura kojima smo sačuvali socijalnu koheziju, limitirali cijene energenata, naftnih derivata i stvorili preduvjete i za porezne rasterećenja i povećanje plaća i mirovina. Sve je to sukus naše politike koja uvijek imala i svoju europsku dimenziju i zato vjerujem Hrvatska demokratska zajednica uvjerljivo pobjedila i na ovim izborima. Dvije važne poruke. Prva je, dakle, neovisno o tome kakva je izlaznost kada je bila 62%, 17. travnja na izborima za Hrvatski sabor, HDZ je i tada pobjedio, imao je oko 34,6%, sad kad je nažalost izlaznost bila mala, 21,5%, mi smo ponovo dobili 34,6% i na taj način dva puta zaredom pobjedili u prvom poluvremenu za Hrvatski sabor i u drugom poluvremenu za izbore za Europski parlament i to nas naravno veseli. Dakle, HDZ pobjeđuje i na maloj i na velikoj izlaznosti. Kako god okrenemo, prilagođavamo se okolnostima s različitih izbornih utakmice. Druga poruka, koja je još važnija, a to je da je rezultat Hrvatske demokratske zajednice na ovim kontinentalnim izborima, kada je riječ o postignutim rezultatima naših sestrinskih stranaka iz obitelji europskih pučana, najbolji od svih. Dakle, nema nitko rezultat da je dobio kao jedna stranka 50% mandata u okviru broja zastupnika zemlje iz koje dolazi. Da vam to ilustriram, primjerice, naša sestrinska stranka u Francuskoj isto ima 6 mandata, ali od ukupno 85 francuskih. Naša sestrinska stranka u Italiji ima 8 mandata, od ukupno, čini mi se, 76 ili 78 talijanskih. Dakle, sjajan rezultat HDZ-a, dio doprinosa naše političke snage i povjerenja naših birača u ukupnoj snazi kluba europskih pučana u Europskom parlamentu, a naravno onda i utjecaja na formiranje i europskih institucija i svih drugih pitanja koja će uslijediti. Mi ćemo evo upravo za 30 minuta imati na videokonferenciji summit europskih pučana, tako da ćemo zajednički ocijeniti rezultate ovih izbora na kojima smo potvrdili da smo i dalje najjača europska politička snaga na kontinentu.